Ovaj neobično vrijedan kameni natpis, čuvan u Splitskom muzeju hrvatskih arheoloških spomenika, jedan je od samo 2 sačuvana kamena natpisa hrvatskih vladara iz 10. stoljeća. Natpis teče gornjim rubovima 2 iznimno lijepo ukrašenih ploča oltarne pregrade, nađenim u ruševinama crkve Svetog Bartula u Kapitulu kod Knina. Vješto klesana rečenica, pisana zrelim latinskim jezikom, spominje prvoga hrvatskog vladara koji je poslije nosio naslov kralja Hrvatske i Dalmacije, Stjepana Držislava. Listopad je godine 976. U kraljevskom Solinu, u blizini drevne Salone, ispod moćne stijene Trpemirova klisa, raskošna povorka na vječni počinak ispraća kraljicu Jelenu. Nemamo povijesnih podataka o sudionicima događaja, ali možemo pretpostaviti da su na pogrebu bili dalmatinski biskupi na čelu sa splitskim nadbiskupom, te hrvatska kraljevska obitelj, Jelenin sin Stjepan Držislav, njegova supruga, te njihova 3 sina koja su nam poznata iz povijesnih izvora, Svetoslav, Krešimir i Gojslav. Pogrebna povorka kreće se prema današnjem Gospinu otoku u središtu Solina. Na tom je mjestu Jelena, udovica kralja Mihaela Krešimira II, koji je umro oko 970. godine, dala sagraditi crkvu koja je najkasnije od njezina vremena postala mauzolejom hrvatskih kraljeva. Gospa od otoka je značajna u nekoliko pogleda. Prvo, ne samo to što je mjesto ukopa kraljice Jelene, gdje se na sarkofagu njezinom čita čitava dinastija 10. stoljeća. Nije to jedini ključni podatak.
U prvim arheološkim iskopavanjima početkom 20. stoljeća na Gospinu otoku pronađeni su ostaci crkve za koju se pretpostavlja da je bila posvećena Svetoj Mariji i Svetom Stjepanu. Možda je Salona u tom trenutku zaista igrala značajniju ulogu u Hrvatskom kraljevstvu nego što se to nama čini. Moglo bi se čak govoriti o premještanju vladarskog mauzoleja iz Knina. Prema tome, očito je da se je hrvatski vladar približio dalmatinskom gradu, fizički, to mu je nešto značilo. Približio se upravo Splitu, nad kojim je u toj ranoj povijesti Hrvatske lakše, rekao bih, ostvarivao vlast nego možda nad Zadrom. Mauzolej hrvatskih vladara nalazio se u narteksu, ulaznom prostoru crkve smještenom ispod vestverka, odnosno zvonika. Natpisi na sarkofazima ranog srednjeg vijeka na hrvatskim prostorima su uglavnom nadgrobni natpisi, odnosno epitafi. Ne samo kraljice Jelene, nego već i nadbiskupa Martina, nadbiskupa Lovre, ima ih nekoliko. Oni su važni iz toga razloga što se iz njih već polako iščitavaju i leksičke promjene u latinitetu, ali se iščitavaju i prvi književni pokušaji na hrvatskim prostorima. Don Frane Bulić, voditelj iskopavanja u ruševinama mauzoleja, pronašao je velik broj fragmenata nečega što je izgledalo poput velikoga latinskog natpisa. Veliki hrvatski arheolog strpljivo prikupljao brojne sitne dijelove, te je, slažući gotovo slovo po slovo, sam nadopunjujući uništene dijelove, uskoro složio najduži i možda najvažniji vladarski natpis iz razdoblja Trpimirovića, nadgrobni natpis kraljice Jelene. Čitajući kraljičin natpis, možemo rekonstruirati hrvatsku dinastičku povijest velikoga dijela 10. stoljeća. Natpis je važan i za uvid u opće stanje u Hrvatskom kraljevstvu sredinom stoljeća. Znamo da je Hrvatska prije Mihajla Krešimira II. I Jelene bila u nemirima, a ovaj je kraljevski par, po svemu sudeći, osigurao mir i stabilnost, što je odredilo kasniju vladavinu njihova sina Držislava. Stjepan I. Držislav je po svemu sudeći naslijedio od svoga oca Mihajla Krešimira II. Kraljevstvo koje je bilo stabilno, nije bilo nekih vanjskih neprijatelja koji bi ga ugrožavali, situacija je bila mirna i čini se prosperitetna. Ova je stabilnost vjerojatno dijelom pridonijela relativnom siromaštvu izvora iz ovoga vremena. Pisani izvori uglavnom se bave krizama i ratovima, kojih je u Držislavovo vrijeme bilo znatno manje. Kako nema podataka o trzavicama između dalmatinskih gradova i hrvatske unutrašnjosti, možemo pretpostaviti da su gotovo 3 desetljeća Držislavova kraljevanja bili vrijeme čvršćeg povezivanja obale i zaleđa. U skladu s tim, vjerojatno je intenzivirani proces razvoja urbanih središta i na obali i u unutrašnjosti. Hrvatski vladar istodobno jačao svoj legitimitet preko kraljevskoga Solina, hrvatskoga grada u neposrednoj blizini antičke Salone. Važan izvor za ovo vrijeme jesu i spomenute kapitulske oltarne ploče. Na njima se, osim Držislava, koji se naziva Dux Magnus, veliki knez, spominje još jedan Dux, najvjerojatnije njegov sin i nasljednik Svetoslav. Ovaj je natpis toga važan dokaz o očitim pokušajima uređenja politike nasljeđivanja prijestolja. Držislav je u to vrijeme bio ili još neokrunjeni kralj ili prijestolonasljednik svoga oca Mihajla Krešimira, a Svetoslav vjerojatno idući u nasljednom nizu. U Držislavovo je vrijeme Bizant pod energičnim carem Bazilijem II. Ponovno ušao u velik sukob s ojačanom Bugarskom i njezinim vladarom Samuilom. Po svemu sudeći, i u ovom sukobu Bizantu je bilo iznimno važno savezništvo hrvatskoga vladara. Držislav je, poput nekoć Tomislava, odabrao biti bizanskim saveznikom.
Pružio je utočište bugarskom disidentu i Samuilovom protivniku Pinciju, a Bizant ga je nagradio poslavši mu oznake kraljevske vlasti, među kojima je, čini se, bila i kruna. To se vjerojatno dogodilo u već poodmakloj fazi Držislavove vladavine. O tome nam piše Toma Arhidžakon u 13. stoljeću, ali nemamo nekog razloga sumnjati u to. Dakle, dobio je krunu iz Bizanta i dobio je titule eparha i patricija. Eparh znači upravitelj neke pokrajine. Dakle, vjerojatno se time mislilo reći da on upravlja Dalmacijom, odnosno dalmatinskim gradovima. I kako kaže Toma Arhidžakon, od njegovog vremena nadalje hrvatski su vladari nosili titulu kraljeva Hrvatske i Dalmacije. Po nekim tumačenjima i samo ime Stjepan neka je vrsta dokaza Držislavove krunidbe bizantskom krunom. Grčka riječ Stefanos znači ovjenčan, odnosno okrunjen. Držislav je vjerojatno od početka svoje vladavine bio okrunjen starom hrvatskom krunom, a moguće je da se potkraj vladavine, primivši darove od Bizanta, u još jednoj ceremoniji okrunio i bizantskom krunom. Za razliku od Tomislava, koji čini se imao simboličnu vlast nad dalmatinskim gradovima, Stjepan Držislav vjerojatno je bizantskom Dalmacijom vladao osjetnije. Iako izvori šute, čini se da je Držislavovo vrijeme bilo iznimno važno, možda i najvažnije razdoblje u povijesti stapanja Hrvatske i dalmatinskih gradova. Tijekom cijeloga ranog srednjeg vijeka na europskom zapadu postojala su dva osnovna modela nasljeđivanja kraljevske vlasti. Prvi je bio prenošenje vrhovne vlasti na najstarijeg sina, a drugi podjela države među svim sinovima. Europski srednji vijek zbog te neodlučnosti bio prepun prevrata i sukoba među braćom. Hrvatska u tome nije bila izuzetak. Držislav je izgleda odlučio prikloniti se ovom prvom modelu i prepustiti vlast samo jednome sinu. Naravno, prednost takvoga modela je bila da ne postoji opasnost od raspadanja kraljevstva na više dijelova. Držislav, koji je umro oko 995. godine, svojim je suvladarom i nasljednikom kraljevstva učinio najstarijega sina Svetoslava, zvanoga Suronja. Međutim, unatoč pokušaju uređenja nasljedne politike, u Hrvatskoj se dogodio raskol. Dva mlađa Držislavova sina, Krešimir i Gojslav, očito se nisu slagali s očevom odlukom, te su ustali protiv Svetoslava. Hrvatska je, nakon stabilnosti duge Držislavove vladavine, ponovno bila u nekoj vrsti građanskog rata. Unutarnje trzavice opasno su uzdrmale stabilnost kraljevstva, a gotovo pogubne su bile posljedice za mukotrpno izgrađivanu politiku sjedinjenja s dalmatinskim gradovima. Naime, rasap središnje vlasti u Hrvatskoj iskoristila je Venecija, kojom je u to vrijeme vladala obitelj Orseolo. Poduzetni i agresivni dužd Petar Orseolo shvatio je da je trenutak pogodan za ostvarenje stare mletačke pretenzije, uspostavljanje nadzora nad istočnom Jadranskom obalom. Već spominjani Ivan Đakon, kroničar i Orseolov tajnik, opisuje nam duždev pohod hrvatskom obalom. Ta ekspedicija nije imala neposredno dugoročnih posljedica. Naime, hrvatski vladari su izgleda nakon nekoga vremena uspjeli ponovno povratiti vlast, ali kvarnerski gradovi Rab, Krk, Cres i Osor ostali su od tog vremena manje-više trajno pod vlašću Venecije. Mletačka vojska na hrvatskoj obali nije naišla na gotovo nikakav otpor. Jedan po jedan, gradovi od Kvarnera do Dubrovnika
stavili su se pod zaštitu Venecije. Čak je i hrvatski i kraljevski Biograd priznao Duždevu vlast. U to vrijeme u osvetničkom pohodu bugarski car Samuilo prodro je sve do Zadra, no čini se da trajnih posljedica za Hrvatsku nije bilo. Nešto prije, Bazilije II. Je južnu, odnosno gornju Dalmaciju, izdvojio kao zasebno vojno područje sa sjedištem u Dubrovniku, a dubrovački je biskup oko godine 1000. uzdignut na čast nadbiskupa. Hrvatski kralj Svetoslav, kojega su braća nadvladala, sklonio se u Trogir. Iz izvora zaključujemo da je u mletačkom Duždu vidio saveznika. Tako je svoga sina Stjepana dao Orseolu kao taoca. To je u ranom srednjem vijeku bio uobičajen način jamstva savezništva. Svetoslavov sin je u Veneciji vjenčan Orseolovom kćeri Hicelom. Iz braka hrvatskog princa Stjepana i mletačke princeze nastala je pobočna grana obitelji Trpimirovića, u povijesnoj znanosti uglavnom nazivana lozom Svetoslavića. Svetoslavići su poslije, nakon protjerivanja obitelji Orseola iz Venecije, utočište našli na Mađarskom dvoru, te je vjerojatno dobili na upravu Slavonsko vojvodstvo. Svetoslavu se, nakon 998. godine, gubi svaki trag u povijesnim izvorima. Ne znamo kad i gdje je umro, a hrvatsko prijestolje pripalo je njegovoj braći Krešimiru III. I Gojslavu. Idućih nekoliko desetljeća hrvatske povijesti iznimno je slabo dokumentirano. Krešimir III. Vladao je više od 30 godina, a do oko 1020. godine mlađi brat Gojslav bio mu je suvladar. Kraljevska su braća napala Zadar, kako bi ga otrgnuli od mletačke vlasti. Krešimira III. Na hrvatskom je prijestolju oko godine 1030. naslijedio njegov sin Stjepan II. U njegovu vremenu imamo iznimno malo podataka, ali je očito bio vrlo poduzetan u vođenju vanjske politike. On je, čini se, pomagao ustanak u susjednoj Karantaniji, današnjoj Sloveniji, protiv njemačkog kralja Konrada II. Nažalost, izvori nam ne dopuštaju ikakav širi uvid u vladavinu Stjepana II., kojemu možda pripada istaknutije mjesto od onoga koje trenutačno ima u hrvatskoj povijesti. Stjepana bismo mogli uvrstiti među važnije hrvatske vladare koji su osigurali jedno dulje razdoblje mira, ali eto, postao je žrtvom nezainteresiranosti kroničara koji zato nisu mislili da je važno njemu nešto pribilježiti. Hrvatska je sredinu 11. stoljeća dočekala stabilna. Na vidiku je bio posljednji i najsjajniji vrhunac ranosrednjovjekovne kraljevine. Potkraj 11. stoljeća Hrvatska je bila potpuno pokrštena zemlja, čvrsto smještena u okružje zapadnog kršćanstva. Međutim, stari su poganski običaji tiho su postojali ispod kršćanske površine. Kultovi poganskih božanstava uglavnom su prilagođeni kršćanstvu, ali još su uvijek imali određenu snagu i utjecaj na misaoni sustav ondašnjeg čovjeka. Izvori vode i prastare šume još su se potiho štovali kao posebna mjesta moći staroslavenskih bogova. Stoga ne treba čuditi činjenica da je seoski župnik u Splitskom zaleđu, kojemu su dozlogrdila praznovjerja njegovih župljana, odlučio uposliti naših 7 junaka na važnoj misiji – sjeći šumarka koji je od davnina smatran svetim gajem starih Slavena. Crkva je,
Ako već nije neko sveto drvo ili gaj mogla uklopiti u životopis nekog sveca ili blaženika, poticala iskorjenjivanje takvih mjesta. Zanimljiv pokazatelj ove, nazovemo je tako, podzemne borbe kršćanstva i poganstva jest učestalost imena i toponima koji potiču od imena svetog Martina diljem Europe. Un des saints qui ont dans toute l'Europe. I tako jedan od petorice koji su u cijeloj Europi imali najviše utjecaja u trenutku kristijanizacije, a bio je Sveti Martin. Uostalom, Martin je najraširenije ime u Europi u društvima koja su prethodila 20. stoljeću. On je bio, možemo reći, šampion u sječi drveća. U izravnoj vezi s tadašnjom kršćanskom predodžbom svijeta jest i takozvani fenomen godine tisućite. Iako je iščekivanje kraja svijeta na 1000. godišnjicu Kristova rođenja moderna historiografija preuveličala, neki su ondašnji intelektualci doista vjerovali da svijetu ubrzo dolazi kraj. Ne smijemo pretjerivati u zamišljanju općega straha od kraja svijeta. On je očito postojao, ali uglavnom u mislima ekstremnih mistika. Nije bilo milenarističkog pokreta 1000. godine. A za to postoji dobar razlog, jer velika većina kršćana nije znala da je 1000. godina. Nije bilo kalendara kao danas i nije se mjerilo vrijeme. A crkva koja je mjerila vrijeme prema službama u samostanima i zvona nisu govorili da je 1000. godina. Postojao strah od godine 1000. ili ne, dogodilo se upravo suprotno. Od sredine 10. stoljeća u Europi je vidljivo opće poboljšanje životnih uvjeta. Ubrzan je gospodarski razvoj, te se smatra da se dogodio i određeni populacijski bum. Moderna, interdisciplinarna istraživanja pokazuju podudaranje gospodarskih i populacijskih promjena s klimatskim ciklusima. U ranom je srednjem vijeku čovjek bio gotovo posve nemoćan pred prirodom. Preživljavanje je u velikoj mjeri ovisilo o fizičkoj strukturi okoliša i čudljivosti prirode. Po svemu sudeći, u 9. i 10. stoljeću nastupilo je blago zatopljenje na europskom kontinentu. Daljnja istraživanja utvrdila su da je od kraja 10. pa sve do 14. stoljeća opće zatopljenje bilo još znatnije. Ekonomski razvoj u Europi od sredine 10. stoljeća, u Hrvatskoj nekoliko desetljeća poslije, očito je u nekoj vezi s ovim klimatološkim podacima. Za razliku od mračnih predviđanja ponekog onodobnog teologa o kraju svijeta, Europa je oko 1000. godišnjice Kristova rođenja umjesto propasti živnula. Blaža je klima vjerojatno pridonijela ubrzanijem razvoju poljoprivredne tehnologije, te u skladu s tim i boljim prinosima. Spomenuti religijski razlozi izvrsno su se podudarali s potrebom proširenja obradivih površina, te su se šume krčile većim intenzitetom. Naravno, valja zaboraviti prepoznatljive dalmatinske šume borova i čempresa, kojima se danas dičimo. U srednjem vijeku južna je Hrvatska bila prekrivena listopadnom šumom, onakvom kako danas možemo vidjeti oko slapova rijeke Krke. Današnji vegetacijski imidž Dalmacije starije niti 2 stoljeća. Borovi su rezultat pošumljavanja poduzetih u vrijeme Napoleona i poslije Austro-Ugarske. I naši su junaci s margine tadašnjega društva sudjelovali u ekonomskom i graditeljskom uzletu, dijelom prouzročenima spomenutim klimatskim promjenama. Stoga su proveli nekoliko mjeseci na moru, kao najamni radnici na obnovi krovišta Solinske bazilike. Dan odmora
iskoristili su za odlazak u ribolov. Povijesni dokumenti kazuju da je sav narod zajednički ribario, kako se doslovno navodi u Rižanskom placitu s početka 9. stoljeća. Dokumenti koji spominju ribarenje u Hrvatskoj postaju sve češći od kraja 10. stoljeća. Velikaši su posjedovali mjesta za ribarenje, a od 11. stoljeća za ribolov na području nekog feudalca trebalo je imati i dozvolu. To pokazuje stratešku važnost mora. U vrijeme gladi ribolov je bio jedini način preživljavanja na istočnim obalama Jadrana. Današnji bi stanovnici dalmatinskih gradova došljake iz zaleđa, neiskusne u morskom ribolovu, nazvali Vlajima. U ranom srednjem vijeku građani Splita nazvali bi ih jednostavno Hrvatima ili Slavenima. Naši se junaci zbog neiskustva u životu na moru uglavnom nisu pokazali kao vješti ribolovci. No Lukav je tvrdan u splitskim krčmama danima prisluškivao priče iskusnih ribolovaca, te je, oboružan novim znanjima, svojim prijateljima priuštio obilan riblji ručak. Ovaj prekrasan reljef danas se čuva u krstionici Splitske katedrale. Teško je pobrojati sve znanstvene rasprave nastale oko ovoga malog remek dijela. Spor se vodio, a vodi se još i danas oko pitanja koga prikazuje lik s krunom, koji dominira cijelim figuralnim prikazom na prednjoj strani krstionice. Ne možemo sa sigurnošću dati odgovor na to pitanje, ali s određenim oprezom možemo pretpostaviti da se radi o jednom od najvažnijih vladara u hrvatskoj povijesti, kralju Petru Krešimiru IV. Sin Stjepana II. I praunuk Stjepana Držislava, Petar Krešimir IV. Na hrvatsko prijestolje sjeo je oko 1058. godine. Ni počeci njegove vladavine čini se nisu bili pošteđeni kontroverzi i tipičnog dinastičkog nasilja. Naime, iz takozvanog Korčulanskog kodeksa saznajemo da je Petar Krešimir bio optužen za ubojstvo brata Gojslava, kako bi se dokopao prijestolja. Nemamo povijesnih podataka kako i gdje se ubojstvo dogodilo, niti tko je za njega bio odgovoran. Možemo pretpostaviti da je Gojslav bio stariji brat Petra Krešimira, prema tome vjerojatno i prijestolonasljednik. Novi se kralj zajedno sa svojih 12 župana svjedoka pred papinim poslanikom zakleo da je nevin od bratobojstva. Ne možemo znati pravu istinu, ali očito je papu ova zakletva zadovoljila. A Petar Krešimir je tijekom cijele svoje vladavine iznimno dobro surađivao s papom, bogato obdarujući crkvu u Hrvatskoj. Biskup rimski i presviti otac, da ne ubih brata svojeg Gojslava. Amen. Vrijeme Petra Krešimira IV. Dobro je dokumentirano brojnim vladarskim ispravama. U utemeljiteljskoj povelji samostana Svetoga Petra na Rabu iz 1059. godine prvi se put u nekom povijesnom dokumentu spominje kraljevstvo Hrvatske i Dalmacije. Isto tako, u darovnici samostanu Svetoga Kršavana u Zadru, Petar Krešimir uznosito spominje kako je proširio svoje kraljevstvo na kopnu i moru, a Jadransko more naziva našim Dalmatinskim morem. Očita samosvijest hrvatskoga kralja govori o stabilnosti države i ekspanzivnoj teritorijalnoj politici. Stali! Kralj hrvatski! Odnos prema moru pokazuje evoluciju u vladarskoj doktrini.
More je, za razliku od Domagojevih vremena, kada se shvaćalo kao poprište pljačke i prepada, za Petra Krešimira u istom položaju kao i kopno. Točnije, ono je kraljevsko vlasništvo. U tom svjetlu valja promatrati i osnutak Šibenika u vrijeme Petra Krešimira. Hrvatski vladar svjesno stvarao vlastite centre moći na obali. Isto tako, Krešimir je u još jednom izvorno hrvatskom gradu, Biogradu, dao sagraditi svoju zadužbinu, samostan Svetog Ivana, središte najbogatije opatije u tadašnjoj Hrvatskoj. Ne znamo točno na kakva je teritorijalna proširenja Petar Krešimir mislio, ali može se pretpostaviti da je državu proširio prema Panoniji, Bosni, a zasigurno prema Bizantskoj Dalmaciji. Dotad neovisna Neretvanska kneževina u vrijeme Petra Krešimira sigurno je pod vlašću hrvatskoga kralja. Znamo također da je Krešimir 1073. godine pomagao protubizantski ustanak Georgija Vojteha na području Skoplja. U tom su ustanku sudjelovali i Dukljani, te bi se moglo pretpostaviti da se Krešimirov utjecaj osjetio i u dijelovima današnje Crne Gore. Narasla samosvijest hrvatskoga kralja jasno se vidi u ispravama Petra Krešimira. U jednoj od njih on ponosno ističe kako njegova vlast proistječe ne samo od Božje volje, već i od njegovih predaka, koje nabraja poimence, od Mihajla Krešimira II. Do svoga oca Stjepana. Sredinom 11. stoljeća zapadna se crkva sve više udaljavala od svoje sestre na istoku. Godine 1054. u ostalom dogodio se i glasoviti crkveni raskol. Rimskom crkvom tijekom cijele druge polovice 11. stoljeća upravljali su poduzetni reformni vrhovni svećenici. Duhovna se vlast na zapadu sve više uplitala u politiku, smatrajući svojim isključivim pravom čak i utjecaj na ustoličavanje vladara. Naravno, takav čvrst stav rimske crkve nailazio je na otpor ne samo među vladarima, nego i u samom svećenstvu. Stoga je 1060. godine u Hrvatsku poslan papin zastupnik Majnart, koji je među ostalim održao i crkveni sabor u Splitu. Na saboru je hrvatsko-dalmatinsko svećenstvo primilo jasne obveze i upute za provođenje nove crkvene politike. Na tom je saboru za splitskog nadbiskupa postavljen dotadašnji osorski biskup Lovro. Ovaj je svećenik bio najvažniji pristaša reformnog pokreta u Hrvatskoj, te je kao blizak prijatelj i suradnik hrvatskih kraljeva jedna od najvažnijih osoba ovoga dijela hrvatske povijesti. U vrijeme Petra Krešimira IV. U Hrvatskoj su graditeljstvo i umjetnost doživjeli vrhunac. Hrvatska umjetnost većinom je pod utjecajem Zapada, ali vidljiva je i blizina Bizanta. Primjerice, na spomenutom reljefu iz Splitske krstionice, jedan od likova leži na podu, prostrt pred kraljem. Pa, iako gotovo svi detalji, od odjeće do krune, imaju izrazito zapadnjački, franački izgled, običaj prostiranja pred vladarom, koji se naziva proskineza, izvorno je obilježje istočnjačkih monarhija. Skulptura 11. stoljeća unosi jednu bitnu novost, figuraliku. Ljudska figura se u kamenoj skulpturi pojavljuje prvi puta nakon kraja 8. stoljeća, ne samo u Hrvatskoj, nego bilo gdje u Europi, i tako predskazuje novi ranoromanički stilski izraz. Možda najsjajniji primjer te nove figuralne umjetnosti iz hrvatskih prostora je oltarna pregrada iz crkve Svete Nedjeljice u Zadru.
Vrlo vješto klesan prikaz biblijske priče, živ i narativan, izveden u stilu koji neodoljivo podsjeća na današnji strip, pokazuje svu raskoš izrade ove hrvatsko-dalmatinske klesarske radionice. Čini se da je neka vrsta prekretnice u hrvatskoj umjetnosti 11. stoljeća bio Ciborij zadarskoga prokonzula Grgura. Ovaj zadarski plemić, inače vrlo zanimljiva povijesna osoba, koju historiografija uglavnom poistovjećuje s Dobronjom, za kojega znamo da je 3 put putovao u Konstantinopol. Grgurov, odnosno Dobronjin Ciborij, vjerojatno je imao presudan utjecaj na umjetnost cijeloga stoljeća. Taj se utjecaj može jasno vidjeti i na spomenutom reljefu hrvatskoga kralja iz Splitske krstionice, koji je po svemu sudeći izvorno bio dio oltarne pregrade u crkvi Svetoga Petra i Mojsija u Solinu. Hrvatska je prepuna crkvica raznih oblika, sagrađenih u razdoblju od 9. do 12. stoljeća. One su uglavnom malih dimenzija. Među njima, očuvanošću i ljepotom, ističu se na primjer crkvica Svetog Nikole u Selcima na Braču, zatim neobično lijepa crkva Svetog Petra u Omišu, potom ona Svetog Jurija iz sela Radun u Kaštelanskom zaleđu. Te svakako najpoznatija među njima crkva Svetog Križa u Ninu. Ono što je značajno za nju jest da znamo tko je investitor, a to je župan Godečaj, jer natpis njegov stoji na nadvratniku. Tako znamo da ne samo Gastika na Svetom Spasu u Vrelu Cetine, nego i drugi, ili bilo ih je još nekoliko zapisanih, investiraju u izgradnju za spas svoje duše, kao što se normalno radilo u ranom srednjem vijeku. Na prvi pogled, arhitektura mnogih crkvica je nevješta, nepravilna, kao da ih je sagradio amater. Međutim, istraživanja, prije svega ona Mladena Pejakovića, pokazala su da su neobična iskrivljenja na tim građevinama upravo suprotno, rezultat jedinstvene vještine starohrvatskih graditelja. Došlo se do zaključka da su se one u svom obličju prilagođavale svjetlosnim uvjetima na terenu, vodile računa o tome kad sunce izlazi, kad zalazi, kad se mijenjaju godišnja doba i da su one bile konstruirane tako da se ti ključni trenuci ili u toku dana ili u toku godine na njima očitavaju jasno igrom svjetla i sjene. Početkom 70. godina 11. stoljeća u zbivanja na Jadranu upleli su se najzloglasniji europski ratnici toga vremena – Normani. Oni su 1074. godine napali kraljevstvo Petra Krešimira IV. Normanski vojvoda Amiko neuspješno je pokušavao osvojiti Rab, čiji su se stanovnici prema predaji obranili izlaganje moći svetoga Kristofora. Santo Cristoforo, salva nos! No, za nas je važniji zagonetan podatak o tome da je Amiko u tom pljačkaškom pohodu zarobio hrvatskoga kralja, čije ime se ne navodi. No, budući da nakon 1074. godine niti u jednom dokumentu više nema podataka o njemu, najvjerojatnije je tajnoviti i zarobljeni hrvatski kralj bio nitko drugi nego Petar Krešimir IV. Godine 1074. dakle, završila je vladavina jednoga od najvažnijih vladara u cijeloj hrvatskoj povijesti. Petar Krešimir za nasljednika je odredio boležljivoga nećaka Stjepana. No, Hrvatsko je kraljevstvo imalo i bana, najvažnijega dostojanstvenika u državi, prvoga do kralja. Banovi su u proteklom stoljeću bili moćni velikaši, no, koliko znamo, nisu imali pretenzija na prijestolje.
Krešimirov nečak Stjepan imao je nesreću da je u to vrijeme ban, a od 1070. godine i kraljev suvladar, bio jedan od najmoćnijih i najpoduzetnijih dotad, koji očito nije naumio šutke se složiti s kraljevom odlukom o nasljeđivanju. Dmitar Zvonimir. Krunidba kralja Zvonimira. Koliko je povijesne istine, a koliko mitologije u priči o njegovu ubojstvu. Posljednje godine narodne dinastije. Ne propustite u novoj epizodi Hrvatskih kraljeva. Comodo, digiti, zanime.